Pozdrav društvo. Obišao sam neka mjesta danas i našao sam samo jedan smrčak. Evo ovdje, i to pravi smrčak. Znači, prvi ove godine. Uslovna je jestiva gljiva, to jest mora se dobro termički obraditi, pa onda jest. Jer u suprotnom može izazvati probleme sa stomakom. A inače ukusna gljiva jako cijenja. Napravit ću presjek da vidite kako izgleda unutra. To jest za one koji prvi put vidi u životu ovu gljivu. Lijepa gljiva stvarno, ali ja nisam našao danas više, osim ove jedne. To bi bilo to za danas, narode. Idemo dalje.